Sam naziv govori o čemu je riječ. Vidite koji su ciljevi. To je to. Radno vrijeme je i više. Prvo da uđemo u ured. Gdje se obavljaju razgovori, gdje vidite transformacije, gdje vidite puno dobrih stvari. Znači sve je spremno za dolazak klijenata. Prostor je odličan, velik. Ovdje se radi trenizi 1 na 12, znači grupni. I ovdje imamo dva prostora za 1 na 4. Znači stvarno odličan, odličan prostor sa rekvizitima i sa kvalitetnim trenizima, što je najbitnije. Ovdje je pult. I naravno ulazak u slačionice koje su isto odlične. Tako da, ako ste ubijeđeni, tražite odlični tretman što se tiče treninga, želite se transformirati, želite poboljšati trenutno stanje, svakako se javite Branku Igoru.